Probiraj. Ide. Radiš ono što prolazi, nema prolazi. Radiš ono što prolazi, tako je, 3 lijeva direktno će proći. Po sredini, ne 1, 3. Brate dođe. Da, sve kak je to lagao. I klinč! Pa zašto ga pustiš? To je bio cilj igre. Ali ti ruka na to Srđane, odmah. Tijelo glava. Noga tijelo, ruka glava. Sorry. 5 na 5. Sorry.